pobjedimo mi vladu. Kolegice Polović. Znači vi vladate Kolegice Polović, bilo bi vjerodostojnije s vaše strane da ste se malo osvrnuli na drugi totalitarizam koji se isto tako slavi od određenih ljudi, pa bi onda bi ovo mogao možda u jednom dijelu i podržati. Ali vrlo ste jednostrani i osuđujete samo jednu stranu i jednu vrstu totalitarizma i jednu vrstu radikalizma i ekstremizma. Tako da vas molim, mi smo demokratsko društvo, demokratska država i ne možemo tolerirati niti jedan oblik totalitarnog i zločinačkog poretka. A iz vašeg izlaganja to nisam primijetio. Kolegice Raukar, izvolite, povreda poslovnika. Zahvaljujem, 238, omalovažavanje. Samo bih vas podsjetila na Ustav Republike Hrvatske, da je današnja Republika Hrvatska osnovana na temeljima i antifašizma u Drugom svjetskom ratu. Hvala. Antifašizam je stečevina koju poštujemo svi, ali komunizam, Jugoslavija, totalitarizam, nedemokracija, ubijanje političkih protivnika, ukidanje političkog mišljenja, medijskih sloboda, to nikad u ovom Hrvatskom saboru nećemo tolerirati i to kada ćete imati dovoljno snage pa osuditi jedno i drugo kao što mi osuđujemo, onda ću vas podržati i zapljeskati, ali sada... A s koje vi pozicije sada, mislim, samo da pitam, s koje poslovnika... Branim Ustav Republike Hrvatske, kolegice Kekin, na koji se poziva... Kad govorite za dom spremni, vi i vaši zastupnici ne branite Ustav Republike Hrvatske. Ja ne govorim, kolegice Kekin, za dom spremni, a vi sudjelujete u manifestacijama gdje se vijori jugoslavenska zastava sa zvijezdom petokrakom. Vaši zastupnici saborski govore za dom spremni na javnim događanjima, vaši zastupnici. I vi idete na javno događanje gdje se vijori petokrakom na jugoslavenskoj zastavi. Tako da vas molim da shvatite, moja je zadaća braniti ovdje s ove pozicije ono što piše u Ustavu, a mi osuđujemo svaki totalitarizam, i lijevi i desni. Kolegice Polović, povreda poslovnika. Što? Samo dobit će riječi kolegica Knežević, prvo kolegica Polović. Žao mi je, imputirate mi nešto što ni u primisli nije izrečeno, već je ovo bilo upozorenje onoga što u ovom društvu primjećujemo i vidimo. Prema tome, ovo što vi sada radite je čisto imputiranje nečega što uopće ni u jednom trenutku nisam rekla. I ne znam gdje ste to vidjeli, kako ste to uspjeli uopće zaključiti. Ja nisam rekao da ste to rekli, vi ste prešutili ono što bi dalo dignitet onome što ste kazali. Pa oprostite, dignitet sam dala time što sam ukazala na problem. I ja sam isto tako kazao da postoji problem i na drugoj strani. Jako je važno da o ovome govorimo, jer se stiče dojam da u Hrvatskoj postoji samo desni radikalizam. Postoji on i na lijevo, ali o njemu ne želite govoriti. Ne znam zašto, ako ste demokratska opcija. Kolegice Knežević, izvolite. Povreda poslovnika, članak 238, omalovažavanje zastupnika. Poštovani predsjedniče sabora, vi inače poprilično dobro vodite ove sjednice. Međutim, nekad vam se omakne, pa se upustite u rasprave sa zastupnicima na koje nemate pravo. Vi ste samo prvi među jednakima i dok li god traju ova zastupnička pitanja i reakcije na zastupnička pitanja, ništa izvan toga ne bi trebalo biti nikome dopušteno, pa ni vama. Time činite loše presedane, omalovažavate zapravo sve nas ostale. Hvala vam lijepa, ne želim nikoga omalovažiti, ali isto tako ponavljam da smo se kao demokratsko društvo i demokratska hrvatska država opredijelili za to da osudimo sve vrste totalitarizma. I u tom sam kontekstu intervenirao zbog toga što smatram da jednostrana interpretacija povijesnih događaja, a i onog što se aktualno događa, nije dobra i ne koristi niti razvoju demokracije, niti slobode, niti međusobnog uvažavanja i tolerancije u hrvatskom društvu. Zato sam intervenirao, ali izbjegavat ću to. Kolegica Raukar-Gamulin, izvolite. Zahvaljujem, 238, omalovažavanje, pa evo ponovit ću, već sam to nekoliko puta rekla u saboru. To je jedna jednostavna činjenica, povijesna činjenica, a to je da je 1990. godine u tri vala 90.000 članova komunističke partije prešlo u Hrvatsku demokratsku zajednicu.
Pa ako netko ima problema sa nasljeđem komunizma, molim da se dogovorite oko toga u svojoj stranci. Zahvaljujem. Kolegice Raukar-Gamulin, ovo je politikanstvo, mi smo govorili vrijednosno i to svi koji su sudjelovali jako dobro razumiju, ovo su sad neka sitna podbadanja koja neće koristiti ovoj raspravi koju bi i ovdje u Hrvatskom saboru mogli otvoriti malo o našoj prošlosti i onome kako ko gleda na ono što se je događalo u 20. stoljeću. Dobro, kolegice Kekin, izvolite. Ja doista mislim da je potpuno neprikladno članak 238. da se vi upuštate u interpretacije pitanja na aktualcu zastupnika i zastupnice iz oporbenih klubova. Dakle, to je potpuno neprimjereno, to ne možete raditi jer nemate pravo iznova i iznova objašnjavati kako je netko neprikladno po vama postavio pitanje kad je pitao zašto vaši zastupnici pozdravljaju sagovornica sa za dom spremni. Eto. Kolegice Kekin, prvo, naši zastupnici ne pozdravljaju sa pozdravom za dom spremni, to su učinili... Mate Franković vam je to napravio, on je vaš zastupnik, Mate. I rekao je da se ničega ne kolegice stidi. Kolegice Kekin, molim vas, dakle, kolega Franković, slušao sam ga u nekoliko navrata, on govori o HOS-u, uglavnom, jer je HOS... Ne, ne, gledajte, tu imamo različite interpretacije, ne bježimo od toga. Mi smatramo da je u Domovinskom ratu HOS-ova postrojba bila legitimna postrojba i jasno je predviđeno kada oni mogu upotrebljavati svoje simbole. Ali nikakvo slavljenje nezavisne države Hrvatske, ustaškog režima, nije prihvatljivo. I ovdje sam upravo...